Iz najpoznatijeg hrvatskog zatvora jutros novi pokušaj bijega. Srbin uhićen zbog dilanja droge bio je u prostoriji za razgovor s odvjetnikom. Razbio je staklo i kroz prozor skočio s prvog kata. Kako se ozlijedio, nije baš daleko stigao. Sve zvuči dosta poznato. Nije prošlo ni mjesec i pol dana od kad je jedan zatvorenik policiji pobjegao s Rebra tako što je skočio kroz prozor. Od Alcatraza do Remetinca, Darinka Trgo. Jutros je ovdje s 3 metra visine skakao srpski diler. U Remetinec je doveden prije 3 tjedna. Danas je tijekom razgovora s odvjetnikom uzeo stolac, razbio prozor i dao se u bijeg. Nije daleko dospio, odmah je ponovno uhićen. Zadnji pokušaj bijega iz Remetinca bio je prije 2 godine. Tada se u bijeg dao 50-godišnji Spiderman iz Poljske. Preko rešetaka, penjući se uz zid, pokušao je doći do krova. Dva puta su državljani Srbije isto pokušavali bježati, neki su uspjeli, neki kad su ih vodili van, negdje na preglede i tako. Je li ikad iko pobjegao iz Remetinca, recimo? Pa je, bilo je tamo 90-ih recimo, gdje je čak jedan pritvorenik uzeo za taoca tadašnjeg upravitelja. Pokušavali su bježati i u Osijeku. Dvojica stranaca preskočila su ogradu i na slobodi bila točno 24 minute dok ih policija nije uhvatila. Ima kreativnih ideja, kaže nam Duša Miljuš. Ja se sjećam jednog pritvorenika koji je smislio jedan originalni način kako je zavarao ove čuvare. Kad se obrije, to je spremao u jednu kutijicu i od kartona izrezao rešetke i sa onim, dakle, od svoje brade, što je pomiješao sa kremom, to je izgledalo sivo kao željezo. I on je time kamuflirao rešetke koje je ispilio i iskoristio je priliku, maknuo je to i uspio je pobjeći. Domišljati su bjegunci iz hrvatskih zatvora, skoro filmski domišljati. Iz Šoušenka se bježalo pomoću čekića, kojim je Andy, odnosno Tim Robbins, prokopao tunel i pobjegao. Alcatraz, The Rock. No one has ever escaped from this prison. Clint Eastwoodu nije trebao ni čekić. Iz Alcatraza je u legendarnom filmu s još dvojicom zatvorenika uz pomoć žlice iskopao tunel, prevario zaštitare i na improviziranoj splavi otplovio u slobodu. Da, tako se bježi u filmovima. A kod nas ne bježi se tako često. Srpski diler prvi je ove godine. Dok je prošle godine 4 zatvorenika uspjelo, a njih 7 pokušalo pobjeći iz zatvora. Situacija nije nimalo bezazlena, jer kad uzmemo samo da je se osoba odlučila da bijeg iz ovakvog zatvora, da vidimo gdje je skočila, da ga je malo, ajmo reći, trenuci dijeli da dođe do slobode. Ovako nešto pokušati izvesti, da nije organizirano da idete na blef, da na aktera hoće li proći, malo je nama to svima sumljivo. I sindikata upozoravaju na ovakve situacije kojima je uzrok i nedostatak pravosudnih policajaca. A uvjeti u hrvatskim zatvorima su neadekvatni godinama. Zatvorenici se žale na lošu hranu i higijenu. Nekima je možda i to dio razloga za bijeg.